Lijepi pozdrav svima! U ovom videu govorit ćemo o zadacima poput 7 podijeljeno s 2 u kojima imamo dijeljenje s ostatkom. Pojasnit ćemo kako si zamišljamo što se događa u zadatku, to jest koji je smisao takvog zadatka, te ćemo pojasniti nekoliko načina kako možemo doći do rješenja. Znači naučit ćemo postupke kojima možemo doći do rješenja. Ako su vam moje video lekcije od koristi, lajkajte ih, komentirajte, dijelite i pretplatite se na moj YouTube kanal. Pa prvo ćemo objasniti smisao takvih zadataka. Krenimo s prvim primjerom. Imamo zadatak 8 podijeljeno s 2. Što si zamišljamo, što se događa u takvom zadatku? Pa na primjer možemo si zamisliti da imamo sljedeću pričicu. Majka želi 8 bombona podijeliti na dvoje svoje djece, tako da svako dijete dobije jednako mnogo bombona. Dakle, zadatak 8 podijeljeno s 2 možemo zamisliti na način kao da majka 8 bombona dijeli na dvoje djece, tako da svako dijete dobije jednako mnogo bombona. Pitanje je koliko će bombona dobiti svako dijete i odgovor na to pitanje ćemo zapisati ovdje iza jednako kao rezultat. Pa ajmo vidjeti kako to izgleda. Dakle, majka ima 8 bombona, ima dvoje djece i dijeli te bombone djeci tako da oni dobe jednako mnogo. Znači svakom daje po jedan bombon dok ne potroši sve bombone. I koliko je bombona dobilo svako dijete? Svako dijete je dobilo 4 bombona. Dakle, odgovor na pitanje koliko će bombona dobiti svako dijete je svako će dijete dobiti 4 bombona. I taj rezultat 4 pišemo ovdje iza znaka jednako. Dakle, zapamtimo da nam u rezultat kod dijeljenja ide odgovor na pitanje koliko će bombona dobiti svako dijete ako smo 8 bombona dijelili na dvoje djece. Ovdje smo pojasnili koji je smisao zadatka u kojem imamo dijeljenje bez ostatka. Dakle, ovdje kod dijeljenja nismo imali nikakav ostatak. I zapamtimo dakle da nam prvi broj predstavlja broj onoga što dijelimo. U prošlom primjeru to je bio broj bombona, dijelili smo bombone. Drugi broj predstavlja broj onih na koje dijelimo, to jest broj djece kojima smo dijelili te bombone, a u rezultat zapisujemo koliko bombona dobiva svako dijete. Znači koliko dobiva svatko od njih. Da vidimo drugi primjer. U njemu imamo zadatak 9 podijeljeno s 2. Dakle, ovdje si možemo zamisliti ovakvu pričicu. Majka želi 9 bombona podijeliti na dvoje svoje djece, tako da svako dijete dobije jednako mnogo bombona. I opet se pitamo koliko će bombona dobiti svako dijete i odgovor na to pitanje ćemo zapisati kao rezultat od ovog dijeljenja. Dakle, sad imamo 9 bombona i dvoje djece. I opet po jedan bombon dajemo svakom djetetu, tako da to pravilno raspodijelimo, da svaki dobije jednako mnogo. Međutim, sad vidimo da kad je svaki od njih dobio po 4 bombona, majci je preostao još jedan bombon. I sad, ako ga ona da djevojčici, ona će imati 5 bombona, a dječak 4. Oni ne budu imali onda jednako mnogo. A ako ga da dječaku, onda će on imati 5, a djevojčica 4, opet ne budu imali jednako mnogo. Dakle, ako majka ovo želi podijeliti tako da svaki ima jednako mnogo, onda će u ovom slučaju svaki od njih dobiti po 4 bombona, a ovaj jedan bombon će ostati viška. Znači, ostaje jedan bombon viška. Znači, odgovor ovdje je svako će dijete dobiti 4 bombona i majci će ostati još jedan bombon. Kako ćemo to zapisati ovdje u rezultat? Pa napisat ćemo kao prvo ovaj broj 4, koliko dobiva svako dijete, a nakon toga ćemo dopisati još i da je ostatak 1, što znači da je majci ostao još jedan bombon kojeg ne može podijeliti ni jednome od njih jer onda ne budu imali jednako mnogo. Dakle, u ovom slučaju smo imali primjer
zadatka u kojem je dijeljenje s ostatkom, odnosno objasnili smo koji je smisao takvog zadatka, poput ovog 9 podijeljeno s 2. Znači smisao je kao da 9 bombona dijelimo na dvoje djece i pritom koliko će dobiti svaki? Odgovor je svaki će dobiti 4 bombona i ostaće jedan bombon viška. Ajmo sad vidjeti kako se zove koji od ovih brojeva kod dijeljenja s ostatkom. Prvi broj se zove dijeljenik, kao i inače kod dijeljenja. Drugi broj se zove dijelitelj. Rezultat je količnik, znači sve kao i inače. A ovaj broj koji smo dobili kao ostatak zove se upravo ostatak. Dakle, u biti su nam nazivi poznati od prije, samo imamo još i ovaj ostatak. Ajmo sad vidjeti kako ćemo kod dijeljenja s ostatkom napamet izračunati koji je rezultat i koliki je ostatak, bez da crtamo bombone, djecu, bez da se zamišljamo bombone i djecu, a pogotovo ako budemo imali velike brojeve, onda sigurno nećemo ići crtati te bombone i djecu, nego nekako moramo to izračunati. Pa krenimo sa primjerom u kojem imamo zadatak 27 podijeljeno sa 6 i da vidimo kako ćemo to izračunati. Postoje 3 načina pomoću kojih možemo doći do rezultata. Sad ćemo objasniti prvi od njih. Dobro je znati sva 3, jer u nekim slučajevima jedan od njih dovodi do brzog rezultata, u drugima će neki drugi dovesti brže do rezultata, a u trećima treći. Pa je dobro znati sva 3 načina da se možemo u svakom zadatku prebaciti upravo na onaj postupak koji će nas najbrže dovesti do rezultata. Pa da vidimo koji je ovaj prvi način. Prvi način se oslanja na to da trebamo dobro znati tablicu dijeljenja. Zapravo i inače za sva 3 načina ju moramo dobro znati, ali pogotovo za ovaj prvi. Znači moramo dobro znati tablicu dijeljenja i tablicu množenja. Pa ako tablicu dijeljenja dobro znamo, upitamo se imamo li u tablici dijeljenja zadatak 27 podijeljeno sa 6. Ili obrnuto, da li u tablici množenja kod množenja sa 6 i kad dobijemo rezultat 27. To je jedno te isto pitanje. Ali vratimo se na tablicu dijeljenja. Znači imamo li kod tablice dijeljenja zadatak 27 podijeljeno sa 6, jel ono bez ostatka, misli se na dijeljenje bez ostatka. Nemamo. Ili drugim riječima 27 nije djeljiv sa 6. E sad ako nemamo takav zadatak, onda ovaj broj 27 smanjimo za 1. Umanjimo ga za 1. Znači 27 minus 1 je koliko? 26. Idemo sad probati 26 podijeliti sa 6. Imamo li u tablici dijeljenja zadatak 26 podijeljeno sa 6? Nemamo. Onda idemo na još manji broj. Umanjimo još za 1, pa imamo broj 25. Idemo sad probati 25 podijeljeno sa 6. Imamo li takav zadatak u tablici dijeljenja? Nemamo ni njega. Onda idemo na još manji broj, dakle 24. Znači umanjujemo stalno za 1. Imamo li u tablici dijeljenja 24 podijeljeno sa 6? Njega imamo. I onda to idemo sad izračunati. Koliko je 24 podijeljeno sa 6? To je 4. I tu u rezultat pišemo broj 4. Nakon što smo dobili rezultat 4, sad idemo izračunati ostatak. Ostatak nam je zapravo broj za koliko smo se smanjili sa broja 27 dok smo išli do broja 24. Znači koliko smo tu koraka kod smanjivanja napravili. Ovo je bio prvi korak, drugi, treći. Znači 3 su koraka, onda nam je ostatak 3. Ili ostatak možemo dobiti na još jedan način. Dakle, kad smo iz ovog 24 podijeljeno sa 6 dobili 4, na koji drugi način možemo dobiti ostatak? Tako da sad 4 pomnožimo sa 6 i vidimo koliko nam nedostaje do 27. Pa idemo sad pomnožiti. Znači 4 puta 6 je koliko? 4 puta 6 je 24 i pitamo se koliko je od 24 do 27. Dakle, od 24 do 27 je koliko? Vjerujem da znate da je to 3.
Ako ne razumijete što znači ovo pitanje, koliko je od 24 do 27, zapravo se ovdje pita 24 plus koji broj je 27. Dakle ovo, 24 plus koji broj je 27. Koji broj tu ide? Pa broj 3. E pa to je taj 3. Koliko nedostaje od 24 do 27? Nedostaje 3. To je ovo tu. Dakle, taj broj je ostatak. Dakle, još jednom množimo 4 puta 6 je 24 i koliko je od 24 do 27? To je 3, dakle ostatak je 3. Evo kako bi to izgledalo pomoću bombona. Dakle, u zadatku 27 podijeljeno sa 6. Koliko bombona dijelimo na koliko djece? 27 bombona dijelimo na 6 djece. Ajdemo vidjeti kako to izgleda. Ovo su 4 bombona i još 4 je 8 i još 4 je 12, 16, 20, 24 i ova 3 je 27 bombona. To je ovaj prvi broj. Dakle, imamo 27 bombona i dijelimo ih na 6 djece. Imamo 6 djece. I pitanje je koliko bombona će dobiti svako dijete ako želimo da dobe jednako mnogo. Pa evo, ovo je već poslagano tako da se lijepo vidi. Prvo dijete će dobiti ova 4 bombona i drugo dijete će također dobiti 4, treće dijete, četvrto dijete, peto dijete i šesto dijete. Znači svako dijete će dobiti po 4 bombona i to je ovaj rezultat 4. I nakon toga nam ostanu još ova 3 bombona koja ne možemo podijeliti na njih 6, tako da svakom damo jednako mnogo. Jednostavno 3 bombona na 6 njih ne može jer je 3 manje od 6. Znači ova 3 bombona će nam ostati, znači da je ostatak 3. Znači sličica nam isto pokazuje ovaj isti rezultat. Svako dijete dobiva 4 bombona i ostanu nam još 3 bombona. Uočimo ovdje da ostatak uvijek mora biti manji od broja s kojim smo dijelili. Dakle, ovaj ostatak 3 mora biti manji od broja s kojim smo dijelili, od broja 6. 3 ne mora biti manji od ovih 4. Znači 3 ne mora biti manji od rezultata. Nekad će vam se desiti da je ostatak jednak količniku, znači jednak ovom rezultatu kod dijeljenja, a može se desiti i da je ostatak veći od količnika, znači veći od rezultata. Međutim, taj ostatak ne smije biti veći od ovog broja s kojim smo dijelili, od dijelitelja. Od njega mora biti manji. Zašto? Pa zato što sjetimo se da nam ovaj 3 predstavlja koliko je bombona ostalo, a ovaj broj s kojim smo dijelili, broj 6, nam predstavlja broj djece, koliko je bilo djece. Kad bi se desilo da je ovaj ostatak, znači ovaj broj bombona koji su ostali, veći od broja 6, znači veći od broja djece, znači recimo da nam je ostalo 7 bombona ovdje, 7 bi bio veći od 6. Da je ostalo 7 bombona, onda bismo njih još i dalje mogli nastaviti dijeliti na djecu. Znači onda bismo od tih 7 bombona svakom djetetu dali još po 1 i onda ne bi svaki od njih dobio po 4 bombona, nego bi dobio i onaj 5. bombon. I onda rezultat više ne bi bio 4, nego bi bio veći. Dakle, ako bi ostatak bio veći od ovog broja s kojim smo dijelili, to bi značilo da se još ti bomboni mogu dijeliti na djecu i to bi značilo da nismo dobro izračunali ovaj 4. Zbog toga ostatak uvijek mora biti manji od broja s kojim smo dijelili, od dijelitelja. Dakle, u ovom primjeru imamo to da je 3 manje od 6, jer ostatak 3 je manji od broja 6. E sad, učenicima se zna dogoditi da dobiju ostatak koji je veći od broja s kojim su dijelili. Kad se to dogodi? Pa to se dogodi onda kad krivo izračunate ovaj rezultat 4, znači ovaj količnik. Dakle, ako biste umjesto njega tu stavili manji broj zabunom, dakle greškom,
onda će vam se desiti da vam je ostatak veći od djelitelja. Evo da vidimo kako to izgleda, budući da se te greške znaju događati, pa kako ćete prepoznati da je nešto krivo. Dakle, kad računamo ovaj isti zadatak, 27 podijeljeno sa 6, recimo da smo se zabunili i da smo umjesto 4 napisali da je to 3 i sad idemo izračunati koliki je sad ostatak. Što smo rekli, kako se ostatak računa? Rekli smo da ovaj broj koji smo dobili pomnožimo sa 6, znači unazad množimo s desna na lijevo. Znači računamo 3 puta 6 i onda vidimo koliko nam nedostaje do ovog prvog broja, do 27. Ajmo to napraviti. 3 puta 6 je 18. Koliko je od 18 do 27? Znači 18 plus koji broj je 27? Od 18 do 27 je 9. Znači ispada nam da je tu ostatak 9. I uočimo da nam je sad taj ostatak veći od broja s kojim smo dijelili. Znači tu nam je ostatak onih 9 bombona, a ako imate 9 bombona, a 6 djece, onda i njih još možete dijeliti na tu djecu i onda neće svako od njih dobiti 3, nego će dobiti jedan bombon više, znači 4. Znači ovaj 3 nije dobar rezultat ako vam se desilo da je ostatak veći od djelitelja. I u tom slučaju brišite i taj 3 i taj ostatak i povećajte ovaj 3 za jedan broj više. Znači da dobijete 4 pa vidite koliki će onda biti ostatak. Dakle, to je primjer koji pokazuje što ako ste ovaj rezultat, znači količnik, izračunali kao premali. A što ako stavimo preveliki količnik? Znači ako ne stavimo ovaj 4, nego broj veći, recimo 5. Dakle, ako računam isti taj zadatak, 27 podijeljeno sa 6, ali krivo zaključim da je tu 5, kako ću prepoznati da je to krivo? Pa rekli smo, nazad idemo množiti da vidimo ostatak, znači računam 5 puta 6 i vidim koliko nedostaje do 27. Dakle, 5 puta 6 je koliko? 5 puta 6 je 30 i sad ne mogu ići od 30 do 27, znači ne mogu ići od većeg broja prema manjem. Uvijek se podrazumijeva da ovaj 5 puta 6, znači kad pomnožite ova dva broja, da morate dobiti manje od 27 i onda se od tog manjeg broja pitate koliko je do 27. Ako ste dobili veći broj, 5 puta 6 je 30, to je veći, to znači da niste dobro izračunali, odnosno stavili ste tu preveliki broj. Zato vam je ispod taj preveliki 30. I onda morate taj broj 5 umanjiti na 4 pa probati s njim. Kao što smo tu gore i računali ostatak i tu je gore bilo sve u redu. Dakle, ova dva primjera pokazuju što ako ovaj rezultat napišete premali neki broj ili preveliki. Znači po čemu prepoznajete da je to krivo. Idemo sad dalje. Ajmo sad isti ovaj zadatak riješiti na drugi način. Dakle, prvi način je bio taj da smo ovaj broj 27 smanjivali sve dok nismo došli do broja kojeg možemo podijeliti sa 6, odnosno do zadatka kojeg imamo u tablici dijeljenja. Jer 24 podijeljeno sa 6 imamo u tablici dijeljenja. E sad nećemo ovaj broj smanjivati, nego ćemo se upitati sljedeće. Dakle, pitamo se, krećemo od ovog broja 6. Znači, pitamo se 6 puta koji broj, ovako ćemo to zapisati, znači 6 puta koji broj će dati rezultat koji je što bliži broju 27, znači što bliži ovom broju, ali manji od 27. Dakle, još jednom, pitamo se 6 puta koji broj će dati rezultat koji je što bliži broju 27, ali manji od 27. Znači ne smije otići preko 27. Za ovaj dio morate dobro znati tablicu množenja, pa na brzinu morate se sjetiti 6 puta neki broj oko kojeg broja se vrti rezultat i znači s čim morate pomnožiti 6 da dođete što bliže broju 27. Naravno, odgovor na to pitanje je broj 4, jer kad množimo 6 puta 4, koliko je to? To je 24 i sa 24 ste došli vrlo blizu broju 27. Jel? 24 je blizu 27. A da sam uzela veći broj od 4, da sam uzela 6 puta 5, to bi bilo
30, a to je veće od 27, a rekli smo da ne želimo otići na veće od 27, nego ostati na manjem broju od 27, ali onom najbližem. Dakle, s čim moram množiti 6 da dođem što bliže broju 27, ali ispod 27? Pa moram množiti sa 4. I onda taj broj 4 ide u rezultat. A što smo rekli kako računamo ostatak? Na onaj isti način kao i malo prije. Znači nazad idem množiti i vidjeti koliko mi nedostaje do 27. Znači računam 4 puta 6 je 24 i od 24 do 27 je 3, znači ostatak je 3. I kod ovakvog postupka isto provjerite je li ostatak manji od broja s kojim smo dijelili, dakle je li 3 manje od 6? Je. Znači da smo ovo dobro izračunali. Dakle, još jednom, kod ovog postupka krećemo od ovog broja u sredini i pitamo se 6 puta koji broj dolazi najbliže broju 27. A to je broj 4 i onda još računamo ostatak. 4 puta 6 je 24, do 27 je 3. Znači ostatak je 3. Idemo sad još vidjeti treći način. Treći način se oslanja na zbrajanje i ovdje se pitamo, opet krećemo od broja 6, pitamo se koliko puta broj 6 stane u broj 27. Znači koliko puta ovaj drugi broj stane u prvi broj. Šta to sad znači? Pa to sad znači da ćemo ići zbrajati šestice, znači pitamo se koliko puta broj 6 stane u 27, znači zbrajamo šestice da vidimo koliko ih mogu zbrojiti dok ne pređem broj 27. Odnosno ne želim ga preći, nego želim vidjeti koliko najviše šestica može stati, a da smo još uvijek ispod 27 ili da je točno jednako 27. Pa ajmo to zbrajati i vidjeti kad ćemo doći do 27. Dakle 6 plus 6 je koliko? 12. Idemo dodati još jednu šesticu. 12 plus 6 je 18. Još nismo došli do 27. Znači ovo je 18. Još plus 6. 18 plus 6 je 24. Sad smo već došli blizu 27. Znači 24 i još plus 6 je 30. Sad smo prešli 27, a ne želimo preći 27. Znači ova zadnja šestica otpada jer smo s njom došli čak do 30. Nas zanima da ostanemo ispod broja 27. Dakle, kad smo ove 4 šestice zbrojili, to je 24 i upravo toliko onda šestica stane u 27. Koliko ih je? Pa 4 su. Znači koliko puta broj 6 stane u broj 27? Stane 4 puta. I taj broj 4 ide u rješenje. A kako izračunamo ostatak? Pa onako kako smo i malo prije rekli. Nazad ćemo pomnožiti, znači s desna na lijevo množimo i vidimo koliko nedostaje do 27. Dakle 4 puta 6 je 24, od 24 do 27 je 3, dakle ostatak je 3. I uvijek kad dobijete rezultat provjerite je li ostatak manji od broja s kojim ste dijelili i naravno to nam je opet zadovoljeno. Ajmo se sad vratiti na onaj naš početni primjer 9 podijeljeno s 2. Ajmo vidjeti koji bi tu postupak napamet bio najbrži. Pa ja obično kod svih tih postupaka probam prvo onaj prvi način primijeniti. Znači probam broj 9 umanjiti za 1, dobivam 8. I pitam se mogu li 8 podijeliti s 2. Imam li u tablici dijeljenja 8 podijeljeno s 2, a to imam. I onda to izračunam. 8 podijeljeno s 2 je 4. Nazad množim da vidim ostatak. 4 puta 2 je 8. Od 8 do 9 je 1. Dakle, ostatak je 1. I uvijek kod tog prvog primjera, taj prvi primjer vam je praktičan onda kad ne morate puno puta umanjivati ovaj prvi broj. Ako morate, ne znam, ako je zadatak takav da ovaj broj morate jako puno umanjivati, onda vam taj prvi način nije praktičan. Ali ako kao ovdje, kad umanjite za 1, već dođete do broja koji se može podijeliti sa ovim, znači da taj zadatak imate u tablici dijeljenja, onda ste pomoću tog prvog načina jako brzo gotovi. A ako nije tako, onda je bolje koristiti drugi ili treći način.
Ajmo još prije nego što nastavimo provjeriti je li nam ostatak manji od broja s kojim smo dijelili. Dakle, je li 1 manji od 2? Je. Dakle, sve u redu. Onda sljedeći primjer, 53 podijeljeno sa 6. Da vidimo koji bi tu postupak bio praktičan. Opet probam prvo 53 podijeliti sa 6. Imam li to u tablici dijeljenja? Nemam. Onda 53 umanjim za 1, znači 52. Imam li 52 podijeljeno sa 6? Nemam. Pa još umanjim za 1. 51 podijeljeno sa 6. Nemam. Onda neću tim postupkom. Znači vidim da bi mi taj postupak malo dulje trajao. Onda onaj drugi postupak kaže 6 puta koji broj dođe vrlo blizu broju 53. Znači 6 puta koji broj daje rezultat koji dođe skroz blizu broju 53, ali da je ispod 53. Pa ako dobro znate tablicu množenja, to je broj 8. Jer 6 puta 8 je 48, a 48 je blizu broja 53. Dakle 6 puta 8 to daje. A kad bih uzela 6 puta 9, to je 54 i time bih prešla preko 54. Znači broj 9 ne, nego broj 8 da. I sada vidimo ostatak, nazad množim. 8 puta 6 je 48. Koliko je od 48 do 53? To je 5. Znači 48 plus 5 daje 53, dakle ostatak je 5. I opet provjerimo, je li nam ostatak manji od broja s kojim smo dijelili, je li 5 manji od 6? Je. Znači da smo ovdje dobro izračunali. Idemo još jedan primjer. 150 podijeljeno s 40. Ovdje imamo dijeljenje s 40, a tablica dijeljenja ne sadrži dijeljenje sa 40. Onda ovdje koristimo treći postupak. Treći postupak je pitao koliko puta ovaj drugi broj stane u prvi broj. Znači idem ovaj drugi broj dodavati sam sebi, dakle 40 plus 40 plus 40, onoliko puta koliko to puta stane u 150, a da ga ne pređemo. I onda izbrojimo koliko brojeva 40 je stalo u 150. Ako vam treba i pišite si to ispod. Znači slobodno si to pišite da vidite, da lakše pratite kad ćete doći do 150. 40 plus 40 je koliko? 80. Tu još nismo blizu 150, jel? Dodajem još 40, znači 80 plus 40 je 120. Sad se već približavamo broju 150. Znači ovo je 120 plus 40 je koliko? 160. Ovaj ne, znači prešli smo 150 sa ovim, znači ovaj zadnji nam ne odgovara, nego ova trojica su dala 120 i time smo došli najbliže broju 150. Znači koliko brojeva 40 stane u 150? Stane ih 3 komada. Odnosno koliko puta broj 40 stane u 150? Stane 3 puta. I onda taj rezultat 3 ide ovdje. I sad idemo izračunati ostatak. Nazad ćemo množiti 3 puta 40, to je ovo što smo tu i računali. Jel, 3 puta po 40, to je bilo 120. I koliko je od 120 do 150? Od 120 do 150 je 30. Jer na 120 moram dodati 30 da bi došla do 150. Dakle, ovdje je ostatak upravo broj 30. I ovdje također provjerimo je li ostatak manji od broja s kojim smo dijelili. Pa je, 30 je manji od 40, dakle i ovdje nam je to u redu. Uočimo da u ovom zadatku ujedno imamo primjer kad je ostatak veći od količnika. Znači ostatak nam je ispao veći od ovog rezultata koji smo dobili kod dijeljenja. 30 je veći od 3. Rekli smo da to može biti. Ostatak u odnosu na količnik može biti i manji i veći i jednak, sve je to dopušteno. Samo mora biti manji od dijelitelja. Dobro, i time smo objasnili sve što je trebalo objasniti u ovom videu. Sad ćemo ići na zadatke za vježbu. Osim zadataka za vježbu koje ćete naći u ovom videu, preporučam vam da svakako nađete i jedan moj drugi video u kojem se nalazi kviz u kojem su takvi zadaci iz dijeljenja s ostatkom. Dakle, preporučam da nađete kviz dijeljenje s ostatkom.
U njemu vam se mjeri i vrijeme koje je predviđeno za rješavanje zadatka, a koje je poželjno da postignete vježbom. Znači, u njemu vam je i vježba da postignete brzinu kod računanja u ovakvim zadacima. A sad idemo na vježbu u ovom videu. Evo, ovo su zadaci za vježbu. Dakle, predlažem da sad zaustavite video, da ove zadatke prepišete na papir, riješite ih, a nakon toga pokrenite video dalje da vidite i moja rješenja. Ajmo, zaustavite video sad. I evo nam rješenja. Nadam se da ste sve točno riješili, da ste ovo uspješno savladali. Ako vam je ovaj video bio koristan, lajkajte ga, pretplatite se na moj YouTube kanal, dijelite ovaj video i drugima i napišite i neki komentar ispod njega na YouTube-u. Lijepi pozdrav svima!